Obavještajnom ratu i nešto kasnije naš gost bit će Goran Kovačević. A Kolinda Grabar-Kitarović je u centru nove afere u Hrvatskoj. Ona je prema izvještaju Povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa pomilovala Danka Sejtera, osuđenog zbog kriminala prilikom kreditnog pogodovanja firmi u vlasništvu Nikole Hanžala. Hanžal je inače najveći donator predsjedničke kampanje Kolinde Grabar-Kitarović. Kada ga je pomilovala, predsjednica Hrvatske znala je za poveznicu osuđenog i kompanije. U drugom slučaju povjerenstvo je utvrdilo kako je Zdravko Mamić organizirao rođendansku proslavu predsjednici Hrvatske, iako kao državna dužnosnica ne smije zadržati poklon vrjedniji od 500 kuna. Postupci neće biti pokrenuti, a javnosti je poručeno da donese svoj sud. Kao bitan dio činjeničnog stanja posebno ističem da je u medijima objavljen podatak da je dužnosnica Kolinda Grabar-Kitarović 13. travnja 2015. godine, dakle prije donošenja odluke o pomilovanju, posjetila trgovačko društvo Lana Karlovačka tiskara, te su u medijima na različitim internetskim portalima objavljene i fotografije na kojima se vidi kako dužnosnica poslovne prostore navedenog trgovačkog društva obilazi zajedno sa Nikolom Hanžalom, iz čega kao izvjestitelj zaključujem kako je u vrijeme donošenja predmetne odluke o pomilovanju 25. siječnja 2016. godine dužnosnica znala kako je upravo Nikola Hanžal u suštini vlasnika, a ujedno i direktor trgovačkog društva koje je nakon političke stranke, znači je dužnosnica bila član, pojedinačni najveći donator njezine predsjedničke kampanje. Smatram da sama po sebi situacija u kojoj dužnosnica u obnašanju dužnosti predsjednice Republike Hrvatske daje pomilovanje osuđeniku koji je počinio kazneno djelo u korist vlasnika trgovačkog društva koje je nakon političke stranke, čiji je dužnosnica bila član, pojedinačno najveći donator predsjedničke kampanje dužnosnice. Dakle, takva situacija sama po sebi može narušiti povjerenje građana u način obnašanja javne dužnosti te stvoriti vanjski dojam da su na odluku dužnosnice utjecali privatni interesi koji su u suprotnosti s javnim.